Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Danas je naš gost Tomislav Senečić, psihoterapeut i suosnivač Centra za integrativni razvoj. Dobar vam dan. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Što znači integrativni razvoj? Možete li nam to objasniti? Pa mogu. Integrativni razvoj, mislim, općenito izraz integrativni je danas dosta popularan. Koristi se u dosta modaliteta, pogotovo vezano za osobni razvoj, psihoterapiju, nekakav rad na sebi ili općenito rad sa svjesnošću i tako dalje. A u principu danas postoji jako puno, znači, različitih modaliteta, pogotovo u psihoterapiji. I u stvari imamo danas transakcijsku analizu, imamo geštalt, imamo tjelesno orijentiranu psihoterapiju. Art terapiju, psihodrame i tako dalje i tako dalje. I ono što u stvari se shvatilo da samo jedan modalitet je na određeni način ograničavajući. Znači on na neki način ima nekakve svoje gabarite, dosta je uzak i onda se u stvari počelo koristiti, se počeli određeni modaliteti razvijati tako da spaju više određenih pravaca u jedan i tako nastaje recimo nekakav sistem. I sad recimo danas možete imati u integrativnom sistemu elemente tjelesno orijentirane psihoterapije, možete imati elemente rada sa traumom, na primjer, možete imati elemente art terapije, plesne terapije i tako dalje. Druga stvar koja je vezana, znači, za naziv integrativni ili integrativni razvoj je sama suština osobnog razvoja. Znači, nešto što mi u stvari nazivamo personal development, znači rad na sebi, što je danas dosta, recimo, popularno. Sama suština osobnog razvoja je u stvari da integrira sve dijelove nas koji su razjedinjeni. Znači, da sve dijelove koji su odvojeni, znači, integrira u nekakvu koherentnu cjelinu. Znači, to je bila, znači, isto tako, znači, u stvari je dvoznačan. Kad govorimo o integrativnoj terapiji, ja vrlo često znam sa prijateljicama razgovarati o tome zašto je tijelo važno u terapiji duha. Često čujemo odi na fitness, bit će ti bolje, šeći u prirodi, bit će ti bolje. Zašto vi smatrate da je tijelo važno kada se zapravo želimo duhovno razvijati? To je jedan poseban segment koji bih htjela da dodatno objasnite, jer recimo ja znam da bi trebala ići vježbati, a ne da bi se ići vježbati. Što zapravo to u tijelu mi sabiremo, kolektiramo, a nije nužno dobro za nas? Znači, nije samo stvar vježbanja. Znači, vježbanje je itekako važno. Znači, vježbanje nam podiže, znači, mijenja nam u stvari cijelu hormonsku sliku. Znači, samim vježbanjem, onak nakon vježbanja da se osjećamo bolje. Znači, daje nam osjećaj snage i stabilnosti, što je isto jako bitno, u stvari, jako bitan psihološki faktor. Znači, ako vi, znači, radite na svojoj snazi, izdržljivosti. Da vladamo svojim tijelom. Vladate svojim tijelom, da se dobro osjećate prvenstveno u vlastitom tijelu, to će definitivno utjecati, znači, kako se vi emocionalno i psihološki osjećate. Ali nije samo to suština. Suština je da posebno u zadnje vrijeme, mislim, nije to od prije, to nastaje od Wilhelma Reicha još ono, u prošlom stoljeću, znači on je bio začetnik pristupa, znači psihoterapije, isto tako i kroz tijelo, ali posebno u zadnje vrijeme, a i kod nas u Hrvatskoj, znači tjelesno orijentirana psihoterapija postaje izrazito popularna iz razloga što sve što recimo psiha ne može proraditi, sve što je za psihu previše, tijelo će preuzimati na sebe. Ne? I u stvari mi dolazimo tu do famoznog izraza psihosomatike, znači upravo to, znači da negdje u stvari nakupljeni dijelovi, znači naših emocionalnih, znači nešto što emocionalno nismo uspjeli savladati, u stvari tijelo će skupiti na sebe. Ono što se razvojno isto tako dešava, znači ako mi rastemo, znači razvijamo se pod određenim utjecajem, znači negativnim utjecajima, traumama ili nešto što u stvari je stresno za naš sistem, znači mi se moramo automatski na neki način početi od toga braniti. Naše tijelo se počinje organizirati da nas štiti od neugodnih osjećaja, što znači u stvari zaustavlja, znači na neki način energiju, protok, u stvari zaustavlja kapacitet za osjećaje. I mi u stvari na određeni način naše tijelo počinje zadržavati naše neugodne osjećaje i mi to tokom vremena, znači, možemo u stvari osjetiti kao nekakve kronične bolove u tijelu, kronične nelagode, recimo da možemo najbolje približim je, ne znam, pritisak u grudnom košu. Puno ljudi ima pritisak u grudnom košu, to nema veze sa bolesti srca, znači s vremenom se može razviti, znači dobar dio, znači emocija, znači koje ne želimo susrest, tijelo bi tu skupilo, ili grč u želucu, ili
bolovi u leđima. Kako izgledaju te terapije s tijelom? Da malo objasnim našim gledateljima. Ljudi sad misle da se tu ne znam šta s tijelom radi, da se tu nešto vježba ili ne znam šta. Znači, tjelesna terapija, tjelesna psihoterapija je u stvari terapija koja uključuje sve standardne psihoterapijske principe, ali unutar, znači, u terapije u stvari koristi tijelo. To znači da postoje određeni načini kako vi kroz tijelo možete tijelo dovesti u određeni stresni položaj i da u stvari kroz tijelo isprovocirate da nekakva zaostalo osjećaj, to jest osjećaj, ispliva i dođe u svijest. Zapravo želite reći da kada smo u terapiji koja ne obuhvaća tijelo, puno teže dođemo do onog nesvjesnog. Jer u ovoj tjelesnoj situaciji koja nam nije komotna, mogu izaći te neke traumatske stvari. Absolutno. Jer tijelo ne možemo onda u toj poziciji kontrolirati. Apsolutno. Ja ne želim sad reći da je ova terapija bolja od psihoterapije. Jedna je od, da, smo jedna već je rekli, od, da. Ja osobno vjerujem iz osobnog iskustva, ja sam prošao cijeli taj proces i vidim u stvari ja se 20 godina radim, znači, sa klijentima i vidim u stvari kako na neki način cijeli taj psihoterapijski proces se ubrzava i to stvari katalizira se, znači u stvari dolazi se puno više do rezultata. Druga stvar, moramo znati da tijelo ima naziv the real self, stvarno ja, i da ono govori u stvari jezikom ugode ili nelagode. I u stvari da najbrže u stvari možemo do nesvjesnog doći, ako pričamo o nesvjesnom, famoznom nesvjesnom, najbrže možemo doći upravo u stvari da uđemo kroz te senzacije u tijelu. Znači, 90% slučajeva, znači, iza tjelesne nelagode koju osjećamo je emocionalni kontekst. I vrlo brzo ćemo, znači, ispod nelagode tjelesne ili tjelesne boli doći do emocionalne boli. I to će vrlo često povući isto tako i neka naša sjećanja, da ćemo moći reći, aha, u stvari to se dogodilo, ili to nosim cijelo vrijeme tu. I da u stvari nakon oslobađanja, znači osjećaja upravo iz tijela, da tijelo ponovo protekne, u znači, svom prirodnoj funkcionalnosti, prirodnom kapacitetu, u stvari mogu reći, pa to sam nosio cijeli život ono tu, znači to me mučilo. Znači to je bio neki nesvjestan konflikt koji u stvari sam uspio onda. To sad ovako jednostavno zvuči, ali malo pojednostavljujemo. Ali kad govorite o tome da tijelo sprema, da tijelo pamti, kada tijelo počinje pamtiti? Pa sad ulazimo i u ovo što ste rekli nesvjesno. Do koje godine mi nesvjesno pospremamo neke obrasce i kada se oni kao trauma počinju zadržavati u tijelu? Možete li nam to malo objasniti? Pa, ono mogu. Znači, tijelo počinje pamtiti od samog početka. Znači, od samog početka ono što tijelo pamti već u prenatalnom, znači period našeg života, znači ako je majka pod stresom, ako je majka bila, znači, pod velikim količinama kortizola, u stvari to će utjecati na naš sistem. Znači, sam dolazak na ovaj svijet, ako nije baš, znači samim rođenjem, ako nije baš bio najbolji ili nešto se recimo dramatično odvijalo ili baš taj postporođajni dio, gdje, ali recimo, sam porođaj je naporan i za majku i za dijete. Apsolutno je. Dakle, znači, to je već jedna trauma. Da, ali stvar je, znači, upravo popravka poslije toga. Znači, ako nakon toga nema popravka, ako smo tu izloženi, recimo, neadekvatnoj brizi, stresu ili u stvari nije se na najbolji način brinulo za nas, znači, u tom periodu našeg života, znači, mi nemamo jasnu svijest, znači, nemamo jasno sjećanje, mozak nije, znači, razvijen da može uopće pratiti i povezivati, znači, te događaje. Tijelo je to koje će, u stvari, upamtiti. Tijelo će se stisnuti, znači, tijelo će doživjeti šok, tijelo će doživjeti traumu, znači, i u stvari, to su, znači, naša prva sjećanja. I ono što je, znači, mi cijeli život, znači, svaku našu stresnu situaciju, pospremamo u naše tijelo. Ali ono što je ključno za naš razvoj, recimo i daljnje formiranje, su u stvari upravo najraniji periodi našeg života. Znači, prve, recimo, po meni, jako će nas odrediti prvih 7-8 mjeseci našeg života, kakvi su uvjeti bili tu, jer tu je negdje gdje se u stvari, ajmo reći, stvara baza cijele naše ličnosti, kasnije cijelog našeg habitusa. Zar nije to 6-7 godina prvih? Sada ste jako to razdoblje smanjili. Nekako se barata onim jungovskih prvi 5-6-7 godina. Da, imate danas taj novi, znači, da, ali znači, upravo u tom najranijem periodu, znači, najranijem periodu stvara se nešto što temeljno utječe
na bazični osjećaj sigurnosti. Znači, onaj sigurnosti na najdubljoj razini. Znači, da dolazim na ovaj svijet, da je svijet u stvari ugodno mjesto, da sam sigurno ja tu dobro, mjesto. Sigurno mjesto, da sam dobro došao. To su prvi mjeseci života. Znači, to su u stvari mjeseci života koji su jako određeni na način na koji smo u stvari uspostavili prvenstveno kontakt s našim primarnim skrbnikom. Znači, na koji način je nama naš primarni skrbnik dao osjećaj sigurnosti, dao osjećaj brige, a to se sve formira, znači recimo taj osjećaj privrženosti koji je itekako bitan za u stvari kasnije, u stvari kako ćemo se mi osjećati, imati doživljaj sebe kasnije u svijetu, se već formira do 10 mjeseci. Znači, do 10. mjeseca našeg života mi smo već dobrim dijelom određeni kako ćemo funkcionirati kasnije u odnosu na svijet, u odnosu na druge ljude i u konačnici kako ćemo sliku o sebi temeljno nositi. To je to nesvjesno o kojem smo počeli razgovarati. Pa, tu nastaje nesvjesno ili još kasnije? To jesu još nesvjesnije. To nesvjesno. Znači, tu već na neki način, znači, dobar dio našeg nesvjesnog se počinje stvarati, ali ono se počinje stvarati kasnije. Znači, naravno, dogod je naša psiha kasnije, znači, nakon 3. godine se stvara ego, znači, dogod je naša psiha bombardirana nečim što mi ne možemo savladati, nečim što je, recimo, veće od nas. Znači, naša iskustva. Jedini način u stvari je da se branimo. Ne? Znači, da se ego brani. Ego se brani na niz načina. Imamo niz vrsta obrana na kojih se brani, ali najčešći način je u stvari da ono što ne možemo susresti, u stvari na određen način ili odvajamo iz svijesti ili potiskujemo. Znači, iz naše svijesti. I tu nastaje, recimo, upravo u tom, recimo, nekakvoj borbi između zadržavanja ugode. Recimo, ego ima tu funkciju, znači rani ego ima tu funkciju da zadrži ugodu i da izgura neugodu van. Znači, to je nešto što nam je, ajmo reći, ono, svojstveno. U stvari, u tom, znači, izgurivanju neugodnih situacija, znači, izvan naše svijesti, u stvari, stvara se to famozno nesvjesno. Nesvjesno, ja. Samo još par rečenica o egu. Često čujemo ego nije dobar, ego je štetan. Kada ne bi bilo ega, mi bi svi bili dobri ljudi. U kojoj mjeri je ego dobar, a sad ste spomenuli da postoji ta jedna radna faza kada on zapravo nama pripomaže, a kada ego počinje biti balasti i višak? Pa znači, to je jedan zanimljiv paradoks. To je jedan zanimljiv paradoks. Znači, mi da bi održali, znači da bi se formirali kao nekakva zdrava, znači zrela osoba koja može normalno funkcionirati, znači mi moramo stvoriti ego. Znači, bez ega vjerojatno bi svi završili negdje na psihijatriji, na Jankomiru i tako dalje. Znači, dobrim dijelom, znači, psihičke bolesti jesu u stvari raspad ega, ako pričamo o šizofrenim stanjima i tako dalje. Mi moramo stvoriti ego koji u stvari u svom početku ima funkciju. Znači, ima funkciju da nas brani od neugodnih iskustava. Ne? Znači, u tom najranijem periodu to je paradoks. Mi ga moramo stvoriti. Dovoljno čvrst ego koji će nas obraniti od svih sila neugodnih iskustava da bi mi u stvari psihički mogli preživjeti. Tokom vremena, ono što se dešava da više, znači mi rastemo i više ta vrsta obrane nama nije potrebna. Naše sjećanje, naša iskustva i nas i dalje podsjećaju da te obrane moramo držati. I u stvari onda ego postaje, znači, u odrasloj dobi ograničavajući. Znači, umjesto da postaje funkcionalno ja, znači nešto što u stvari će usmjeravati, voditi naš život, znači voditi kognitivne procese itd., on i dalje obrambeno djeluje. Ali tu više nema potrebe. Ali upravo to gdje obrambeno djeluje, u stvari nam stvara probleme. Drži nas zatvorenima, drži nas nepovjerljivima, drži nas anksioznima, drži nas neurotičnima, drži nas stalno u obrani od života. I u stvari većina ljudi koji krene na put osobnog razvoja u stvari želi se riješiti tih okvira tog dijela ega koji u stvari ograničavajuće. Mi ne možemo, znači ego i dalje ostaje, ali ostaje u stvari u nekakvoj drugačijoj funkciji. Recimo, idealno mi bilo, i to jako lijepo zvuči, transcedirati ego. To znači nadrasti ego. Ego je dalje tu, ali u stvari mi smo svoje biće proširili puno više izvan okvira od ega. Od tih uloga i maski. Tako je. Koliko to često polazi ljudima da sami sa sobom odrade, prema vašem iskustvu, a imate bogato iskustvo, a koliko je ipak potrebna pomoć terapeuta, zajednice, grupe ili što već izaberemo? Pa ovako, znači isto tako bitno je reći da niko nema istu startnu poziciju. Znači, nekim ljudima je puno lakše da u stvari neke stvari riješe sa sobom.
Ja obično mislim da puno toga mi možemo sami odraditi. I mi nesvjesno na neki način to i činimo. Recimo, spomenuli ste odlazak u teretanu i rad s tijelom. Znači, ljudi ne idu samo da da bi zgrade, dobro izgledali. Da bi dobro izgledali. Ne, to je nesvjesna potreba. Ja želim iz ovog mjesta doći u neko bolje mjesto. Znači, to je sve negdje u stvari upravo čežnja da na neki način nadiđem ono mjesto u kojem jesam i da dođem možda u neko šire, sretnije, bolje mjesto. Ne znam, završit ću ovaj fakultet, znači ne samo zaposlit ću se, ne znam, znači sve što mi u principu radimo na neki način je motivirano da radimo na sebi. U jednom da zapravo kreiramo neki dobar vlastiti osjećaj. Tako je, tako. Znači, to je metoda vlastiti pokušaja i pogrešaka, možemo i tako reći. Možemo i tako reći, ali u stvari, baš evo, znači s tog dijela, ali mislim da u jednom trenutku nije loše zatražiti pomoć profesionalca koji u stvari je jedno objektivno zrcalo koji nas može zrcaliti u nekim dijelovima u kojima mi sebe ne možemo vidjeti. Ne, znači gdje su nam slijepe točke i da u stvari na tu tražimo pomoć. Makar moramo reći da terapija, psihoterapija znači ima dvije funkcije, generalno ima dvije funkcije. Znači prva funkcija je da da nam pomogne ako smo disfunkcionalni, znači gdje dobar dio ljudi u stvari ide na psihoterapiju, znači ili se muče sa, znači ne znam, depresivnim ili anksioznim stanjima i u stvari teško im funkcionirati sa sobom, interpersonalno, šire, znači u društvu i tako dalje, pomogu da funkcioniraju, da mogu preživjeti na neki način. I druga stvar, ljudi idu na psihoterapiju upravo da shvaćaju da imaju neke, znači, potencijale koji još u stvari se nisu oslobodili i da u stvari da mogu živjeti možda i bolje i kvalitetnije od onog što je trenutno tu, znači oni jesu funkcionalni i u stvari da im treba pomoć da, ajmo reći, otključaju sebe i u stvari da dopuste, da se razumiju. Tako je. Znači da. I da u stvari iz tog dijela, ono, ajmo reći, žive bogatiji, smisleniji život i tako dalje. Često u ovoj emisiji razgovaramo o stvarima koje su nas dnevno pogodile, pa razgovaramo tako o anksioznim stanjima ili depresijama koje ste upravo i vi spomenuli. Ima jedna stvar o kojoj bih htjela s vama porazgovarati. Kad je počela pandemija koronavirusa, svi smo nekako bili suosjećajni. Činili smo se kao bolji ljudi jedni prema drugima. Međutim, potrajalo je to i sada na semaforu svi trube. Na tramvajskoj stanici su svi ljuti, u dućanu su svi nervozni. Što želim reći? Kao da je nekako onu sliku nas boljih zamijenila slika nas loših. Iz kojeg dijela zapravo osobe ide ta potreba da budemo zli? Da pišemo zločeste komentare, da ogovaramo ljude, da smo nervozni. Jesu li to osviješteni dijelovi nas ili zapravo ne znamo šta nam se događa u tim trenucima? Okay. Znači, to je sad dosta kompleksno pitanje i u stvari mogli bi neke stvari možda pojasniti u kronološki, kronološki. U suštini, znači. Da. Znači, općenito pojam, znači, ako se vratimo sad na ovu pandemiju koronavirusa, znači, ovo što je, ono što je tu problem, da stvarno, ovo je situacija koja je vrlo veliki izazov za psihu, iz razloga što u stvari ne vidi se kraj. Znači, vi nemate nekakav kraj, znači, vi u stvari nemate jasnu sliku kada će to završiti. Znači, stalno imate naznake, znači, sad vas bombardiraju ovim svojima. Znači, to je psiha pod pritiskom. I u stvari ono što se kaže, da najbolje vidimo od čega smo saznani i kakvi smo kada se nađemo pod pritiskom. I u stvari sve te osobne frustracije koje nisu sad samo iz ove situacije, nego koje vučemo od prije, ovo je znači idealna ove prilika. Ove pospremljene, o kojima smo malo prije razgovarali. Ovo je idealna prilika da u stvari se manifestiraju. Izađu van. Znači, ja se ne bih složio možda da sad svi trube, znači ima ljudi koji u stvari pomažu, koji su aktivni i mislim da je jedan od najboljih načina u stvari kad nas zahvate krize poput ove, u stvari da se aktivno uključimo u pomaganje u zajednici, da je to u stvari jedna od najboljih terapija. Znači da imamo u stvari taj osjećaj da u stvari možemo se aktivno boriti protiv nečeg što nam je tu u stvari sad trenutno, evo tako kako je nametnuto i tako dalje. Ali se vratimo na pitanje zašto smo zločesti, da. Zašto smo i zločesti? Znači, koncept zla je ovako dosta zanimljiv.
i ljudi ga dosta možda i doživljavaju kroz religiju, znači tamo se dosta jasno govori, znači o principu koncept dobra, koncept zla i tako dalje i tako dalje. No, u stvari u psihologiji i psihoanalizi to nije ništa novo, znači postoji dio nas koji još Jung nazivao sjenom. Freud je to nazivao idom, makar znači u idu su tu znači manje više svi nesvjesni nagoni koji postoje u nama. Unutar sjene postoji dio tamne sjene ili recimo neki modaliteti ga nazivaju nižim ja. Šta to točno znači? To je recimo dio nas koji je nastao gdje su nam određene potrebe koje smo mi koje su nam prirodno, znači razvojno date, znači nekakva naša zadanost, bile na određeni način uskraćene. Isto tako, nepravde, kažnjavanja, boli koje su nam nanesene, znači dok smo bili u razvojnoj fazi, na određeni način, znači na tu bol koju smo doživjeli, u stvari prirodna reakcija je frustracija. Znači, prirodna reakcija. Znači, ako vam neko zabrani ili ukine užitak, vi ćete prirodno znači, reagirati frustracijom. I onda, u stvari, s obzirom da ste vi manji, znači mali ste, znači govorimo recimo o djetinjstvu i sad u stvari vi se borite sa figurama autoriteta, znači vi nemate tu šanse velike da u stvari izgurate, majmo reći, nekako svoju volju i da zadovoljite te neke potrebe ili da zadovoljite ono što želite. Još ste s time ste još možda i kažnjeni dodatno. I u stvari vi morate hrpetinu te boli i frustracije potisnuti. I vi da li se to zove trauma? Bol, to, znači, trauma. Znači, to može biti reakcija na traumu. Znači, znači može biti reakcija, sad znači ovisi, znači ako vas neko zlostavlja, vrijeđa, zanemaruje, znači to je za dijete trauma. Znači sve što je za dijete to u psihu previše u stvari, znači ide u kategoriju traume, ne? I u stvari, znači, to se onda potiskuje, to se gomila, sve ono što se potiskuje u psihi. Znači, na neki način mi opet dobijamo informaciju, ti ne smiješ u stvari biti zločest, ne smiješ se buniti, ne smiješ reagirati, ne smiješ, ne znam, pokazivati frustraciju jer ćeš biti kažnjen. I u stvari mi dobijamo informaciju, moraš biti dobar. Ti moraš biti dobar. I mi smo kultura koja funkcionira upravo da moramo biti dobri. Ne? Znači, kad pogledate, svi se danas bore za poziciju dobrog. Znači, nitko nije kriv za ništa, nitko ne želi povući odgovornost. Čak i u partnerstvu, znači, uvijek, znači, partneri se uvijek bore ko će biti za ulogu, znači, veće žrtve od ovog drugog, kad vi to pogledate. Ko je bolji? Da, znači, ako sam ja žrtva, to znači, u stvari, da sam ja dobar, a ti si zločest, otprilike, to je ta igra, znači, koju ono, u stvari, treba. I to je zapravo taj obrazac koji djeca i preuzimaju, osim što ona moraju biti dobra. Dobra, inače će biti kažnjena. Djeca to gledaju cijeli naravno, život. Mama, tata, ko je bolji, ko je loši. Naravno, to je kultura, to nije samo obitelj, to je društvo. Znači, koje nam nameće, moraš biti dobar, moraš biti ispravan. Znači, bilo kakvi negativni osjećaji u stvari nisu dobro došli. To se potiskuje. Znači, sve što se potiskuje u stvari na neki način se komprimira i iskrivljuje. Znači, to je recimo jedan dio naše psihe koji se iskrivljuje. I u stvari mi stavljamo masku i ulogu dobrog. I znači, zlo ne postoji osim u recimo nekakvim patološkim stanjima, ali u stvari zlo nikad neće postojati na način da će neko reći aha, ja sam baš zao, ja sam jako sretan što je, ne znam, se tebi to i to dogodilo. Ne? Nego u stvari mi ćemo onda upravo kroz tu masku dobrote u stvari svom zlu dati tražiti legitimitet, legitimaciju. Šta to znači? To znači da ćemo mi u ime nekog ili nečeg sebi dati za pravo da drugog ocrnimo lošim. To zovemo projekcija. Znači, projekcija je u stvari, ajmo reći, prijenos nekih naših odvojenih dijelova koje mi ne možemo integrirati. U stvari, onda to moramo projecirati na van. Znači, ovdje govorimo o ogromnoj količini psihičke energije koju mi jednostavno, znači, ne možemo držati do kraja. Ne možemo i ni integrirati. I jedini način da se rasteretimo je da projeciramo na van. Daću recimo jedan najučestaliji, najbanalniji primjer. Trač. Baš sam htjela pitati za trač. Znači, nitko neće reći, na primjer, evo ja ću to možda malo slikovitije objasniti, ha, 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 znači, evo, baš mi je drago što je ostavio dečko. Ili što ga je ostavila cura. Ne? Mm-hmm. Niko neće reći ono, baš mi je drago, evo što pati i tako dalje. Nego će svi reći, Isusa, jeste čuli, jadnici, šta se dogodilo. Ne? Ali u stvari ćete skužiti. Ali biće i onoga zaslužilo je.
Ili zaslužio, da, ali, da, ili zaslužio, ali tako da. Ali znači, vidjet ćete ono što će se desiti, da će se podići hrpa energije, da će svi odjedan put živnuti, svi će odjedan put, svima će doći ono, energija u obraze i u stvari svi će htjeti u tome sudjelovati, na primjer. Ne? I u stvari ono što je ključno u ovoj priči, ne u stvari zašto su ljudi zli, nego da razumijemo u stvari tamo gdje vidimo zlo na van, gdje ga mi prepoznajemo na van, i gdje ga mi na neki način kvalificiramo, kategoriziramo, u stvari da zapitamo sebe koji dio mene ja u stvari sad tu projeciram na van. Znači, rad sa ljudskim zlom je u stvari nije da se mi borimo protiv zla na van kao nekakvog kolektivnog... Kao kategorijom. Da, upravo to, nego da u stvari, znači, rješenje je u stvari da preuzimo odgovornost za vlastitu negativnost. I to je nešto iz mog iskustva najteže u integracijskom, znači terapijskom procesu. Prihvatiti taj dio sebe. Apsolutno, znači taj dio sebe u stvari gdje sam ja nesolidan, gdje ja u stvari imam mržnje, gdje ja imam zavisti, gdje ja imam ljubomore i u stvari upravo to, znači količina moje, znači recimo kritičnost. Kritičnost, znači jedan od načina gdje u stvari jest, gdje se naše negativnost manifestira, ali traže legitimitet kroz kritiku. Znači, sve ću, znači... Da li kritiku prema drugima? Prema drugima. A šta kad smo suviše samokritični? Kad smo suviše samokritični, znači, to može isto biti, znači, neka vrsta... Znači, to više ide, to je više vezano za, ajmo reći, nevoljenje sebe. Znači, direktno, jasno nevoljenje sebe, gdje je u stvari jedna vrsta, ajmo reći, perfekcionizma, gdje u stvari sam ja dobio poruku da takav kakav jesam ne valjam i da nikad u stvari neću biti, znači, dovoljno dobar. Recimo, to je bila nekakva poruka. I ja se stalno trudim, ali u stvari u sebi sam razvio super ego koji u stvari su introjecirani, ajmo reći, ili roditeljski glasovi ili glasovi društva, koji u stvari stalo me sabotiraju unutar toga. Znači, to je isto u stvari, isto vrsta unutarnje negativnosti ili negativne namjere koja je okrenuta samo prema nama. Da li mogu zapravo rezimirati... Ali vrlo često ljudi koji su kritični prema sebi će biti kritični prema drugima. Da. Da zapravo ovo niže ja ide iz neke naše nezacijeljene ili neosvještene rane, traume. To bi mogli tako otprilike nazvati. A šta je onda više ja? Ovako, to znači niže ja i više ja su, znači, koncepti unutar nekih modala. Oni se nazivaju drugačije, se mogu razvivati u nekim drugim modalitetima, ali recimo, da, to je lower self, higher self. Znači, više ja je, znači, onaj dio gdje ljudi to često brkaju sa dijelovima kao da je to, recimo, ne znam, nekakav osjećaj super moći ili ultimativne dobrote i tako dalje. Što isto u stvari je, opet može biti potreba ega da pobjegne od stvarnog sebe. Znači, više ja je za mene, ili ajmo reći, najveći stupanj integracije naše ličnosti, što koju recimo možemo postići, barem na ovoj osobnoj razini, jest u stvari sposobnost da prihvatimo sve svoje dijelove i da ih nosimo upravo onakvima kakvima jesmo, bez neurotične potrebe da budemo bolji i da se mijenjamo. Da možemo jednostavno naći mir sa sobom, da možemo naći tamo gdje su nam limiti i da možemo sebe prihvatiti unutar toga. Da u stvari imamo taj dio gdje nismo ništa bolji i lošiji od bilo kog drugog. Znači, da nemamo u stvari uopće potrebe da se uspoređujemo, da se mjerimo s drugim ljudima, da se natječemo, da u stvari imamo jedno zadovoljstvo u vlastitoj običnosti, znači u vlastitoj običnosti kao ljudskog bića, da shvatimo da smo nesavršeni kao ljudsko biće, da smo kao takvi okej, da si ti okej i u stvari da smo svi okej. Da li iz toga, što ste sada spomenuli, uopće ima neke ambicije, ima uspjeha? Nije li kompeticija isto tako produktivna u smislu da nas tjera dalje, da želimo više, da želimo bolje? Je, apsolutno je. Samo je pitanje, znači, mjere u tome. Pitanje je u stvari šta je moja jasna motivacija. Znači, imate recimo danas ono što je...
ako govorimo o kompeticiji, pa recimo možemo to recimo konkretno na biznis. Znači danas, znači svijet, moderno ratovanje je vezano za biznis. Onda jedan od autora koje ja volim slušati je Simon Sinek, ne znam ste čuli. Znači on baš govori o leadershipu, ne? I nešto što je rekao, što je meni zazvonilo, znači cilj, znači biznisa nije, znači nije profit. Znači cilj biznisa je u stvari da razvija zajednicu i da donosi dobrobit zajednici. Profit dolazi kao nusproizvod. Znači motivacija da, samo, znači, to je u stvari ambicija da, samo je pitanje u stvari iz kojeg izvora idu naši motivi. Znači ako ja idem sad da budem bolji od svog poslovnog partnera i da u stvari, znači da tu mjerim svoj odnos vlastite vrijednosti kroz uspjeh i neuspjeh, to u svakom slučaju prije ili kasnije će me koštati. Neće biti dobro. Ali ako motivacija dobro, cilj, ide u stvari... Da, nije cilj svakog biznisa dobrobit zajednice, o tome bi mogli polemizirati, ali... To je istina, da, ali, u okviru ali recimo, neke... znači, to bi bilo, znači, ali danas imate jako puno svjesnih poduzetnika koji, znači, ja u ostalom ih i znam, znači, i kroz programe koje ja radim, koji u stvari ne žele raditi po principima koji nisu zdravi za cijelu zajednicu. Vi danas u Americi imate, recimo, cijeli jedan pokret biznismena koji u stvari dolaze znači, iz katoličke crkve, recimo, ali koji su upravo tu su, oni u stvari imaju vrlo stroga moralna načela, u stvari, znači da ništa neće raditi što je kontra, u stvari, znači, tako cijele da... Zajednice. Cijele zajednice. Dobro, ima tako tu da je... puno tema. Samo bih postavila još jedno pitanje, ja bih se zadržala na ovom nižem ja još malo. Zašto niže ja uvijek, gotovo uvijek ima negativnu namjeru? I je li to baš tako? Da, pa niže ja uvijek ima negativnu namjeru, znači niže ja uglavnom, niže ja je, znači, ono, ajmo reći, kreativni izvor našeg negativiteta koji u svojoj suštini nosi poruku nikad, baš nikad se neću nikom dati. Nikad neću otvoriti svoje srce. Ne? Jer u stvari nekad davno smo bili povrijeđeni, nekad davno smo u stvari, kad smo bili otvoreni, u stvari doživjeli traume, bili smo izdani, znači možda i od najbližih i u stvari zatvorili smo srce. I u stvari upravo to, znači nikad, znači život sa zatvorenim srcem i u stvari iz tog dijela definitivno je život koji na neki način... Osiromašen, u najmanju. Definitivno osiromašen. Znači tu nekako idemo protiv svoje stvarne prirode i u stvari to je život u patnji. I ono što se kaže niže ja je u stvari destruktivno, i u suštini je destruktivno i u konačnici je autodestruktivno. Tako. Nažalost, evo naše su minute istekle, iako imamo još puno pitanja, kada osvijestimo to niže ja i kada kažemo ok, to je dio mene i uđemo u neku terapiju, prema vašem iskustvu koliko nam treba vremena da ovladamo time i da živimo neki lijep i smislen život? Reći sretan jer sreća je relativna stvar i... Moglo bi se i o sreći da. Kao i o zlu, ali da. Koliko je vremena potrebno da nakon što osvijestimo te neke dijelove imamo neki smisleniji život nego onaj koji smo vodili prije terapije? Pa tu nema pravila. Ono što sam rekao, niko ne kreće s iste startne pozicije i postoji nešto što je moje iskustvo da mi na ovaj svijet donosimo nešto naše specifično. Znači, što nije samo razvojno. Znači, ja sam radio s ljudima koji su stvarno došli iz uvjeta, stvarno paklenih uvjeta života i u stvari nekakva snaga i motivacija u njima je bila toliko snažna da u stvari su uspjeli to sve integrirati, transformirati, u stvari stati na svoje noge, riješiti se vlastitih demona u dobroj mjeri. Isto tako, znači, ljudi koji bi došli iz možda manje traumatičnih, jednostavno nisu uspjeli, ali općenito ako gledate, ako želite raditi na nekoj svojoj konkretnoj problematici, čeka vas barem 3-4 godine ono konkretno. Sigurno rada. Koliko dugo vi već radite na sebi? Kad ste krenuli? Evo, ovo je za kraj jer stvarno nemamo više vremena. Pa ja sam krenuo, znači, ne toliko svjesno, ali počeo sam se zanimati za literaturu, znači kad sam imao 15 godina, 16 godina, sam počeo zanimati knjige, znači koje su vezane za duhovno, za, znači, psihologiju, znači i tako dalje. Ali recimo baš da sam aktivno u nekom ono sistemu, baš da ono radim, sigurno nekako 30 godina, nekako ne više.
Dugi je period pred nama i razdoblje nas koji ne radimo tako ma dugo. Ne, ali kažem, ne mora to biti. Svi mi na neki način radimo na sebi. Znači, to treba, znači, svako od nas na neki način radi na sebi i u stvari ne mora to uvijek nužno biti da se radi kroz neku školu i neku oficijalnu terapiju i tako dalje. Tako, dobro. Tako. Hvala vam što ste bili moj gost. Terapeut iz Centra za integrativni razvoj će svakako još biti naši gosti. To je jedna posebna vrsta terapije koju ja osobno jako volim. A za sva pitanja koja nam stignu na mail, javljaju nam se uvijek čitatelji, proslijedit ćemo ih vama i tražiti od vas odgovore. Okay. Hvala vam lijepa. Hvala vama.